Evo, današnja press konferencija, tri su glavne teme. Prije svega oporba, odnosno klub Mosta, kao dio oporbe zahtijevaće, odnosno zahtijevamo daljnji rad, odnosno izvanredno zasjedanje Hrvatskog sabora. S obzirom da nam se država nalazi u izrazito teškoj situaciji, gdje paralelno su prisutne dvije afere koje su čak možda i spojive, ako ništa drugo, preko financijskog dijela. Ono što bismo posebno htjeli izdvojiti je ovaj nezapamćena situacija u hrvatskom pravosuđu, gdje evo, zaposlenice i zaposlenici, službenici, prema njima se odnosi na način koji je nezapamćen u Hrvatskoj, jer svi mi znamo da koji posao zapravo odrađuju svi ti službenici, koliko su oni bitni u sprovođenju tih operativnih aktivnosti, kako bi se primjerice uknjižilo, kako bi se upisalo u registar, kako bi se sprovele sve te pravne aktivnosti koje su sada zakočene i prema nekim procjenama sada se već kasni sa negdje oko 2000 slučajeva tjedno. To su ogromni gubici i sada je već samo pitanje kada će koji od poduzetnika i svih onih koji su pretrpili štetu u ovih zadnjih 7 tjedana tužiti državu. Ono što je jedan od najvećih paradoksa da je zapravo država ta koja je i najveći tuženik, a i jedan od najvećih tužitelja, prema tome jedan od najvećih kočitelja pravosudnog sustava u Republici Hrvatskoj, i neshvatljivo je zbog čega premijer ne može sjest sa službenicama i službenicima koji rade u pravosudnom sustavu, da čuje njihove probleme i da čuje dakle, sve njihove argumente koji su objektivni, pravovaljani i koji bi trebalo uvažiti. Ti svi, recimo, voditelji svih tih odjela, oni bi sutra potpisali već minimalno 50% povećanje plaća svim tim ljudima koji revno i svakodnevno odrađuju taj posao. I bili bi voljni to napraviti, pa nas čisto zanima zbog čega premijer ne želi razgovarati sa tim ženama i sa svim tim ljudima koji rade unutar sustava i zbog čega je interventna policija ta koja mora biti između premijera i ljudi koji tako revno i svakodnevno rade svoj posao. Dakle, ovo je nezapamćena situacija koja se mora riješiti. A zašto sam rekao da je to monetarno povezano sa situacijom sa plinom? Ako će netko vaditi argument da novaca nema, novaca ima. Samo iz ove situacije, iz ovog mjeseca što smo zaustavili ovu aferu s plinom, što se krao plin i to sistemskom greškom koja je prisutna već u zadnje dvije afere, samo taj novac koji se ukrao iz sustava, odnosno uzeo iz sustava, mogao se isplatiti tim službenicima i dakle, taj problem bi bio riješen. Ovako će se iscrpljivati dodatno pravosudni sustav, iscrpio se energetski sustav, imamo nezadovoljne poduzetnike koji su platili cijelu ovu krizu sa povećanom cijenom plina, platili su cijelu ovu krizu sa povećanom inflacijom kao i svi ti ljudi i na kraju sada je još zakočen ovaj sustav jer ljudi ne rade, nezadovoljni su i na kraju ih se dobrano ponižava. Ono što ćemo sigurno napraviti, prije svega dajemo punu podršku službenicima i svima koji rade u pravosudnom sustavu, jer ovo je samo jedan od pokazatelja da Andrej Plenković i taj sustav zapravo ima pod svojom kontrolom, kontrolira ga, želi ga kontrolirati, želi njime manipulirati i na takav način uspostavljati tiraniju, s obzirom da nad zakonodavnom vlasti već ima svoju šapu preko većine u Saboru, ima izvršnu vlast i na ovakav način i kroz zapošljavanja manipulira i sa pravosudnim sustavom. Državno odvjetništvo znamo već na koji način funkcionira i da nijedan spis ne može proći, a da ga ne blagoslovi Plenković. O Ustavnom sudu da ne govorimo, to su sve parkirani političari, prema tome to je sad cijeli sustav koji je zaštopan i ovo je sad samo primjer dakle, gdje su ljudi pokazali otpor i rekli da ne žele na ovakav način niti raditi, niti živjeti. Evo, toliko od nas.